Drage ribe, evo sada vama da vidim kako se osjećate, što vam se dešava, što vam anđeli poručuju, koje su kozmičke energije, vaše energije. I znači svima vama koji ste u znaku, podznaku, mjesecu, Veneri u ribi. Poslušajte i druge znakove, znači ukoliko znate gdje vam je podznak, mjesec, Venera i uzmite ono gdje se pronađete, savjete i poruke anđela poslušajte, bez obzira, jako su dobre, ovo je više savjetovanje, vođenje anđelskom energijom i anđelima. Da vidim, drage moje ribice. Da, nemojte odustati, treba vam snage, oporavak, dug, sretan, živ, ajme. Kako mi se vi dobro osjećate, neke ribe, stvarno vam je dobro. Tu je jedna lakoća. Mada ste spremni na nekakav rizik, tu vam je dugi sretan život, znači ukoliko imate nekakvih problema, tu vam odmah anđeli govore da prihvatite ovu lakoću života, iscjeljenje, prosvjetljenje i da konačno počnete upravljati svojim životom, ali onako ispravno. Jer kojim putem krenete, istina da ćete odrađivati nešto što trebate odraditi i pošto ste došli. Tijelo je hram duše, zato čuvajte svoje tijelo. Vama dolazi uspjeh u životu, jedna sreća koja vas prati i ljepota na emotivnom polju, emotivno, znači onako kako se vi osjećate, znači u duši. Potrebna vam je mudrost, a vam mudrost dolazi. Isto tako, iscjeljivanje duha na kojem se treba poraditi. I tu će vas pratiti energije neba koje će vam pomoći. Znači da pomognete sebi koji hoćete, znači u iscjeljenju. Ovdje je vjera koja će biti dosta jaka i trebate koristiti vjeru. Imate ovdje zaštitu i ostvarenje vaših snova. Drage ribe, ako budete znali sve ovo iskoristiti na pravi način, ja bih voljela da se ovako sve ribe osjećaju. Ovo su predivne energije i u stvari što vidim da se vi dobro osjećate sad. Ukoliko nemate tog saznanja, znači da sami negdje trebate popričati sami sa sobom. Definitivno vrijeme je kretanja, ali i upravljanja svojim životom, tu je definitivno uspjesi koji jesu prisutni kroz poslovnu situaciju, napređenje, jedna sloboda, podrška okruženja i znači sasvim jedan novi život, novi temelj, znači nešto što će vam definitivno dati dosta snage. Postoji mogućnost, znači neke ribe da će dobiti nešto što je vezano za nekretnine i tu će vjerojatno biti nekakve izgradnje ili ukoliko je znači baš nekretnina, moguće renoviranje, znači ili gradnja nečeg novog i to ćete vi jako dobro posložiti. Sad je dobra prilika, u stvari ukoliko se ovdje nekim ribama ovo izdešavaju neki dobici, onda se trebate definitivno pokrenuti,
ovaj mjesec koji vam je jako, jako pozitivan. I tu ćete ono ići dalje, postavit ćete te nove temelje, znači sve potpuno kompletan život na nekim novim osnovama koji vam daje jako puno pozitivne energije, znači iscjeljenje, sretan život, čak kroz poslovnu situaciju, povećanje posla moguće i proširenje. Temelje ćete jednostavno onako posložiti mnogi, što bi bilo jako dobro. I to su definitivno, znate šta, drage ribe, stoji vam uspjeh kroz poslovnu situaciju i to baš ono gdje vas prati slava. Znači, uspjeh, slava, dobici, tu će biti neki poslovni sastanci gdje će se sve utemeljiti, znači da biste mogli krenuti, ići dalje, imat ćete, čak to može biti nešto zajedničko, znači kao neki novi projekt, a isto tako ili može obitelj, pa ono svi skupa i uspjet ćete, znači na jedan takav način ćete uspjeti uz podršku drugih. Znači sada kada su vam otvorene baš sve energije i okolnosti gdje ćete se vi dobro osjećati, znači samo trebate sudjelovati i poštivati red, predati se radu i disciplini. To je ono što je potrebno, to ćete određivati i to je vaša karma. Vaša karma je red, rad, disciplina. I to nije loša karma. Ali sada ima vas isto možda koji volite, ne da ste zaljubljeni, nego baš volite. I susreti neki koji su onako emotivni, ljubavni, susreti koji će učvrstiti vaše ljubavne odnose i sastanci neki, ako mogu biti vezani, znači za posao i to nešto što vama daje sigurnost i stabilnost, ali može biti poslovno-intimni susret gdje, pazite, znači tu je osoba koja nije slobodna, ali jednostavno kao da ćete se odlučiti ono, ući u sve to. Što možda mi ne vidim nešto da je loše, ako se upustite neke ribice u to, u sve to, jer vjerojatno negdje kasnije ćete razmišljati što će biti dalje, a u ovom momentu, u svakom slučaju, znači tu je ono gdje ćete se osjećati jako, jako pozitivno. I u svakom slučaju ovdje, znači, kroz poslovnu situaciju, žena sa materijalnim dobicima koja vam hoće pomoći i vjerojatno kroz neko partnerstvo. Tako da kroz to partnerstvo i vama stoji uspjeh. Ali ono što je potrebno, potrebno je da razmišljate. Znači, neke ribe, ukoliko imaju, znači, razgovor o poslu, moguće da ćete dobiti, ali neki posao koji vam ne obećava nešto puno, ja mislim, to je u startu za neki novi početak, ali u svakom slučaju, znači, kasnije vam nudi neke puno bolje prilike, jeli, znači za početak to može biti dobro, ali ukoliko nađete nešto bolje, onda možete i promijeniti posao. Ali sada vam se stvarno pruža prilika. I to moguće isto tako kroz neke poslove, možda će netko proširiti svoje poslove ili tek nešto otvoriti i onda ćete imati priliku i zaposlenja. I to je ono što mi je jako, jako pozitivno. Znači, drage moje ribice,
Ja vam želim da se osjećate pozitivno, da ovako kao što meni tarot kaže, trebate se prizemljiti i biti prisutni ovdje.